S nama je Ante Žoni Maksan, umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske i brigadir HVO-a. Dobrodošli, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Niste umirovljeni? Ne, umirovljeni nisam. Nikako. Častan otpust. Aha. Na svoj zahtjev. Dobro. Kako ste? Ne naspavam. Šalim se. Obično kad se dolazi ujutro ranije, onda to je tako. A dobre, Bogu hvala. Pa evo, mi odmah ranije volimo krenuti sa ozbiljnijim temama. Opet su se uzburkale strasti između Hrvatske i Srbije. Nije to čudno, s obzirom da je podignuta u Beogradu optužnica protiv naša 4 pilota za ratni zločin. Kako ste dočekali tu odluku? Ovako, morat ćemo krenuti od početka. Znači, Domovinski rat kao takav je bio obrambeni rat. To je osnovno. 95. godina, završetak 96. Kada rat završava, mi smo oslobodili Hrvatsku državu. Srpska država, Srbija, kako se zove, nema pojma, oni su bili agresor. I nemaju nikakva prava dizati nakon toliko godina protiv naših pilota, protiv bilo koga hrvatskog vojnika, protiv bilo kojega hrvatskog zapovjednika, bilo što. Prvenstveno, ako se vraćamo u 91. godinu, neka gospodin ovaj, kako se zove, mali četnik, ovaj, što je predsjednik države Srbije, Aleksandar Vučić. Neka se sjeti Vukovara, Škabrnje, Siska, Vinkovaca, Dubrovnika, Zadra, tako što nam mogao. Nek se sjeti svega onoga što je potrebno. Onaj njegov potručko Bulin, također ministar unutrašnjih poslova. Pravosuđe srpsko, prvo mora znati, završna operacija Oluja, priskačena iz 91. na 95. godinu, je zvanično priznata uopće, ne samo u Hrvatskoj postavu, nego i međunarodno, kao jedna legitimna akcija. Naši generali, poput Ante Gotovine generala, poput Markača, svi oni koji su bili tamo, morali su trpiti da bi dokazali svijetu da je zaista bilo legitimna akcija, oslobađajuća akcija Hrvatske države protiv agresora koji je napao Hrvatsku. To je osnov i temelj za bilo što. Danas, nakon toliko godina, taj Vučić pokušava skupa sa svojim Pulenovima ponovo napasti državu Hrvatsku na način koji sada podiže optužnice protiv pilota koji nisu ništa napravili. Brane su domovinu. Isto tako, neka se zapita, kad su njegovi bižali ispred hrvatske vojske, a lipo rečeno, cijeli narod hrvatski, pravoslavne vjere, koji je živio u takozvanoj, kada može ostati, može opstati, može živiti, oni su među civile također stavili svoje tenkove, stavili su vojsku svoju. Opet se vraća na ovo prije minutu, nikad niko od hrvatskih vojnika nije ubio civile u bilo kakvom izvlačenju ili povlačenju, ili u koloni. Ni piloti, ni bilo ko njih. Kako jedan sud ipak može potvrditi optužnicu? Tvrde da imaju dokaze, je to srpski sud, ali opet, to je sud. Je li čujte, moguće tu mora država Hrvatska zaista stati ne sa svojim instrumentima, nego biti izričito jasna. Nijukom slučaju sud Republike Srbije priznavati njihove optužnice protiv hrvatskih vojnika da su počinili određena djela koja jesu. Hrvatska država je zaista i pritvorila, zatvorila određene osobe koje su napravile možda mogući peznan čin koji nije bio u redu i nije bio na neki način, namo reći, po ratnim tim stvarima Ženevskoj konvenciji. Zamislite da evo, vas dvije sjedite ovdje, sjedim ja tu i neko se dosjeti da će dignuti protiv vas optužnice, znači dva svjedoka, kao što su partizani radili za svoje mirovine koje su bile. Dva svjedoka, optuže vas i moramo vas izručiti iz Hrvatske u Srbiju. Zašto? Niko ništa ne zna. To je sud Republike Srbije. Prvo, Republika Srbije je nedemokratska država, to je pod jedan. Drugo, oni koji je vodu su obični četnici koji su ratovali protiv Hrvatske države, ratovali, i njima se ne može nikako vjerovati. Mi smo članice Europske unije, evo sad ulazimo u Schengen, slobodna država. A kad govorimo o toj Srbiji i o njihovim pravosudnim organima i ostalo, mi Srbi ne smijemo dozvoliti ulaz u Europsku uniju dok se naši
ljudi koji su mrtvi, njihove kosti ne pokopaju hrvatskoj državi. Tu mora biti izričitost hrvatske vlade, odnosno hrvatskih političara. Toga još nemamo. Ne možemo mi govoriti u vladi, na saboru, imamo instrumente za zaštititi takve naše osobe koje će biti ili su optuženi. Ne. Što su instrumenti? Na što se misli? E pa upravo to je bitno. Nema instrumenta, nego izričitost. Uh-huh. Ne priznajemo to. Nikakav ni Interpol, ni bilo ko ne može izručiti hrvatskog državljana Republici Srpskoj, odnosno Srbiji. Kako komentirate to da im se želi suditi zapravo bez njihove prisutnosti? Pa to su ti momenti koje je srpska država upravo nedemokratska država diže nakon 15, 20, 25, 30 godina tobože optužnicu za određene stvari koje nisu napravljene i pokušava ponovo uvesti Hrvatsku u jedan režim, u jedan sistem hladnog ratovanja u nadi da će oni povratiti takozvanu Republiku Srpsku, svoj Vukovar i to. Ali nakon oni povratu nama, tisuće naših momaka, čera, sinova, očeva, majki iz Vukovara, iz one kolone, neka vratu u Škabrnji, neka vratu svugdje. Kad to napravo pa ćemo dalje razgovarati. Kako komentirate ove navode da zapravo je ovo samo mazanje očiju, da Srbija ima svojih velikih problema i na Kosovu i sa krizom identiteta, hoće li biti ruska prijateljica ili će biti članica Europske unije, pa onda malo sad ajmo opet se vratiti na rat i podizati optužnice jer tu, tu su još vruće strasti pa se ljude može lako zavati. Bolna točka je Hrvatska, to je bolna točka. I oni će pokušati na bilo koji način urušiti odnose koji jesu, gospođa Brnabić koja je predsjednica Sabora, koja je litio u Hrvatskoj i tako dalje. Na kraju krajeva, zašto Vučić ne pođe na Jadransko more u Crnu Goru? Ne može poći u Crnu Goru, najnormalnije jer je nepoželjan. Bo će poći u Albaniju, nepoželjan. U Hrvatskoj ne da je nepoželjan, nego što će bolje da sjedi gore u Beogradu, dije već ili tako, nego da iđe ovam. Bit, ja ne mogu komentirati srpsku vladu, niti predsjednika Vučića, ali tako od njihovoga, što oni misle u svojoj glavi, kako će nešto napraviti. Prvo, kažem, neka su ruski prijatelji, to ne vezi, neka su, tako su bili i cijeli život. Europska unija i ulaz u Europsku uniju ne može biti i mora biti uvjetovan samo da se svi naši pokojni vrate, to ponovo ponavljam, stavio. Kosovo je, ako se sitimo, one takozvane bivše Jugoslavije i Vojvodina i Kosovo su bile autonomne. I onda imaju pravo, kao što je Hrvatska imala pravo, biti slobodna država po demokratskim izborima. Tako i Kosovo. Mislim da pokušava, oni se sve na onaj pašaluk beogradski, to se tako zove, tako se je prije zvalo. Da će uvijek doći na taj pašaluk beogradski, to je svaka čas ima. Ljudi iz Srbije dolazu na more kod nas, slobodni su, uživaju. Niko im ne kaže makni se lijevo, makni se desno ili bilo što. Nažalost, ti političari njihovi koji su zaista, da su bar veliki Srbi, nego to su obični četnici. Dobro, evo možemo samo još pitati za kraj, što mislite kako će ovo onda završiti? Hrvatska država će zaštititi svoje ljude, to je 100%, jer to je obveza. Kaže, vraćam se da je Oluja kao Oluja, je legitimna akcija oslobađanja Hrvatske države. Legitimna. Nažalost, naši su generali ležali u tamnici toliko godina da bi se dokazalo i prikazalo da je zaista to legitimno, da smo slobodan narod i da ćemo tako i ostati. Ali isto tako, moramo znati da mi našu djecu učimo, da je Srbija, odnosno ljudi koji žive u Srbiji, da su također ljudi kao i mi, ali da Srbija više nikad neće kročiti svojom stopom na bilo koji komad ove države. To je naše. Zato smo krvarili, ratovali i toga više nema. Ako možemo još malo u detalje, za što uopće žele oni teretiti? Ratni zločin, ubojstvo civila, progon civila, evo sad se prijete da će i Davora Domazeta, Lošu ili u Maričića, Pavla Miljavca opet
Kao što je pokušaj vraćanja nazad takozvane samostalne uprave Republike, ti kako zvala krajina, takozvane krajine, ja to ne mogu spominjati, pokušavaju na sve moguće načine prije nego što počnemo razmišljati o Srbiji da uđe u Europsku uniju, mora razriješiti određene stvari. Oni žele pokazati, dokazati, što je nedokazivo, da gdje srpski čovjek živi, da je to Srbija. U ovoj Hrvatskoj nikad više. Nikad. Da li će to uspjeti na Kosovu? Pitanje. Ali čini mi se da i to neće uspjeti nikako. Da li se vraćaju i na Bosnu i Hercegovinu? I to je jako veliko pitanje u Republici Srpskoj. Što će tamo biti, kako će biti, teško je uopće komentirati, jer i tamo vlada nedemokratski sustav. Da kažemo samo, vraćamo se na Oluju 95. godine. Oluja nije počela 95. godine, ona je počela 94. priprema i sve ostalo. Između ostalog, ja sam bio sudionik toga da smo skupa sa svojima pripadnicima specijalne postrojbe glavnog stožera Hrvatske vojske morali ići u Sarajevo da bi tamo rješavali vašinovci, odnosno implementaciju vašinovskog sporazuma. A to je mir između muslimana i Hrvata u onom ratu između. Da bi se stvorili preduvjeti za Oluju, jer Oluja nije bila samo unutar granica Republike Hrvatske, nego je izašla i van. Ali sporazumno, legitimno, gdje smo mogli i Banja Luku uzeti. Međutim, dogovorno je bilo ne. To je to. Da je to bilo sa srpske strane, Karlobag, pa Dubrovnik, pa gori Vukovar, da vidimo kako bi to onda ostalo. Prvo, to se moramo sagledavati. Mi gradimo mir, a oni gradu rat. Jer bez rata ne moraju, to ni u krvi. I sad tako isto i u miru, jel? I u miru. Oni tuže, mi ne tužimo. To je tako. To je tako, ali ne trebamo se bojati toga. Zaista će Hrvatska država imati ne instrumenta, nego način kako i na koji način zaštititi građane Republike Hrvatske od ovakvih progonstava. Mora imati ne instrument, nego točno, jasno zacrtano stav. Ne prihvaćamo ni jednu optužbu, ni jednu iz Beograda. I gotovo. A u Uniju nećeš ući Europsku dok ne vrati zadnji kost od našeg vojnika, oca, majke, sina, čere. Uljevate sigurnost? Apsolutno, pa bili smo sigurnosti 91. i do kraja. Apsolutno. I dan danas. Tako će naše sinovi i naše čeri. Evo sad imamo rat, nažalost, vrlo blizu. Čak i neke prijetnje dolaze iz Rusije u smjer Hrvatske. Kako to komentirate? Nema tu prijetnje. Rusija neće prijetnje ni Hrvatskoj. Nije bilo kome. Ovo malo što je bilo ulazak brodova u Jadransko more, to je više teatralnost neka kako je. I, nažalost, eto i NATO i oni pokušavaju se malo vježbati što bi bilo. Hrvatskoj ne prijeti nikakva agresija od Rusije. To Srbi pokušavaju malo ono sastaviti da stavu kolo, ali ne, ne, zaista ne. U razgovorima sa svime, general Ante Gotovina ima jednu jako lipu rečenicu. Ja kažem, daj generale, ja bi volio biti u Vijeću nacionalne sigurnosti. A on kaže, što ćeš tamo kad si ti član domovinske sigurnosti? Misliš se, kako, što sad hoćeš reći? On kaže, pa svaki državljanin ove Republike Hrvatske je član domovinske sigurnosti. Tako je to. Budimo sigurni. Ne bojimo se nikoga. Dobro. Onda nećemo zazivati vraga. Bože moj, samo Boga. Nikog druga. Puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala lijepo.